A ovakvi crveni nosovi, zapravo ne ovakvi, nego mnogo zabavniji, crveni nosovi klaunovi doktori od 2010. godine posjećuju i uveseljavaju djecu na pedijatrijskom odjelu KBC-a Zagreb, u dječjoj bolnici Srebrnjak, a odnedavno i djecu u KBC-u Rijeka. Jel stvarno možem? Pa, dobar dan, dječaci i djevojčice, mame i tate. Jedan ekskluzivno javljanje vam javljam iz ove šumice što okružuje Riječku bolnicu na Kantridi, tu gdje su mali i malo veći smješteni na nekom liječenju, a ja kao doktor Ludek sam došao obići da vidimo ima li posla za mene. Hvala. I ovako doktor Ludek i Red Fish gotovo svakodnevno 2010. godine bolesnim mališanima širom Hrvatske vraćaju osmijeh na lice. Ovi klaunovi doktori iz crvenih nosova posebno su educirani profesionalni glumci, glazbenici i zabavljači koji svojim terapijskim djelovanjem pomažu bolesnoj djeci i njihovim roditeljima kako bi se lakše nosili sa stresom uzrokovanim bolešću i boravkom u bolnici. Kada se zaprimi dijete u bolnicu, samo po sebi to je jedan stresan događaj, doživljaj za dijete, za obitelj. Sada sami zamislite kada ste bili mali pa kada bi ne Bože završili u bolnici, da li bi rađe bili u bolnici gdje su svi ozbiljni, mrtvi ozbiljni, vidite samo bijelo oko sebe, natmurena lica, ili bi vam ljepše bilo kada bi svako malo vidio neku zafrkanciju toga, šarenu odjeću, šarenu obuću i neko ko baš nije onako uvijek ozbiljan, nego se sprema sa vama našaliti i podijeliti tu neku radost. Otkada su krenuli s ovim projektom, crveni su nosevi ostvarili 200-tinjak posjeta bolnicama širom Lijepe naše i svojim šalama nasmijeli više od 2000 mališana. Stoga je ne čudi kako su i dobitnici priznanja Ponos Hrvatske za humano djelo u 2011. godini. Meni se što se tiče predstave sviđa, možda za ovako manje uzraste nije, ali vidim da su prihvatili nakon nekog vremena, tako da je sasvim okej. A se tebi svidjelo? Da. A šta su radili klaunovi? Šta su radili? Malo su ludirali. Da. Bili su smiješni i zabavni. Ili voljela da često dođu? Da. Sigurno će se opet u Rijeku vratiti i Ludek i Red Fish, koji su za ovoga posjeta obišli gotovo sve odjele na riječkoj pedijatriji. Nastavit će s posjetama i ostalim hrvatskim dječjim bolnicama, jer najveći im je poticaj za njihov rad, kažu, iskren osmijeh na licu djeteta. A s nama u studiju su i Mladenka Majerić, izvršna direktorica klaunova doktora, crvenih noseva, i doktor Red Fish, je li tako? Je. Stvari Dejan Pfeiffer. Tako je. Hoćemo li mi prvo s direktoricom, je li tako? Što kaže doktor? Ha, dobro. Dobro. Kakva mi je ona draža. Evo vidite, tako je to. Oni kažu da se ja bavim neozbiljnim poslom, oni je ozbiljnim, pa onda može sa mnom prvo. Dobro. Koji je glavni cilj? Vidjeli smo, uveseliti djecu, je li tako? Ja mislim da mi kažemo da je glavni cilj donijeti smijeh i životnu radost onima koji su bolesni i pate. Mi smo sad prije svega usmjereni djeci koja se nalaze na liječenju u hrvatskim bolnicama, ali isto tako želimo obuhvatiti i sve one koji su sami nemoćni, bolesni. Posjetili smo međuvremenu i domove za starije i nemoćne osobe. Tako da je to taj kontakt sa nekima kome treba malo smijeha i životne radosti jako važan. Znači, to su vaši programi? Da, naši programi konkretno znači posjete klaunova doktora sa sad bolnicama, odnosno svim zdravstvenim i socijalnim ustanovama. To znači da klaunovi u paru, imamo klaunove, klaunese, njih dvoje obilaze bolnička odjela, idu od sobe do sobe, djeci bolesnicima, imaju svoj program koji traje otprilike 2 do 3 sata i u komunikaciji s djecom u stvari pokušavaju ih odmaknuti od stresa u kojem se trenutno nalaze, donijeti im svijet smijeha u svijet bolnica koji je specifičan. Tamo je i teško ponekad biti to su jako teške životne situacije, tako da taj odmak od stvarnosti i klaunovi koji oni u stvari ne očekuju u bolnici
jako im puno pomognu i to ne samo njima nego i roditeljima. Jako je bitno da roditelji podržavaju u stvari jer oni na neki način mogu djetetu još olakšati tu komunikaciju s klaunovima. A nas posebno veseli što medicinsko osoblje i stručno osoblje u bolnicama, znači pedagoško, je uvidjelo koliko je važan taj rad klaunova u bolnici. Znači, naši klaunovi nisu liječnici, oni su glumci, umjetnici, profesionalni zabavljači i donose taj sve svijet kazališta, čarolije u jedno okruženje medicinsko stvari gdje je sve ozbiljno i ovako sigurno, strogo, tako da oni to sve pomaknu što mogu. Kako se mogu drugi priključiti? Čujemo do sad su KBC Zagreb, evo sada i KBC Rijeka. Kako se mogu i drugi priključiti? Pa naš cilj je da njih posjetite. Pa mi bi sve posjetili, to odmah sad i svaki dan bi išli u sve bolnice u Hrvatskoj, međutim moramo se izgrađivati korak po korak. Započeli smo sa Zagrebom zato što se tu nalaze najveće dječje bolnice i referentni centri, što znači da i djeca iz drugih krajeva Hrvatske se liječe u Zagrebu, posebice ona na dugotrajnom liječenju, tako da idemo u kliniku za pedijatriju, odnosno bolničke odjele gdje se nalaze djeca na KBC u Zagreb, u Klaićevu bolnicu, znači kliniku za dječje bolesti, na dječju bolnicu Srebrnjak i posjećujemo i djecu bolesnika u psihijatrijskoj bolnici za djecu i mladež. To je isto jedan baš poseban kontakt. Djeca tamo klaunove jako dobro doživljavaju i pokušavamo s njima uspostaviti jedan poseban program koji se zove Cirkus Pacijento, gdje bi klaunovi učili djecu cirkuskim vještinama i onda bi to djeca mogla predstaviti kao neku svoju predstavu. Osim toga, obuhvatili smo još i bolnice povremenim posjetima u Varaždinu, Vinkovcima, Čakovcu, Splitu i evo sad smo bili u Rijeci. Rijeka nas je oduševljeno dočekala, ja sam sigurna da ćemo doći ponovo, a baš naši kolege klaunovi, dr. Ludek, vidjeli ste ga, i kolega dr. Žule su danas u Varaždinu u posjetu djeci tamo na odjelu. Lijepo, ali Dejan Pfeiffer, u stvari dr. Red Fish, pardon, dr. Red Fish nam se, vidim, pripremio, malo je već nervozan, čeka. Nema veze. Dobro, recite mi, što znači vama biti klaun? Koliko je to potrebno učenja, škole, vještine koje su potrebne? Što? Klauna je Evo, opet imamo tehničkih problema. Ne radi mikrofon samo. Evo, ajmo mi ovako malo ozbiljnije. Ajmo ozbiljnije, da. Ti sad šuti, sad sam na televiziji. Dobro, tečaj, postoji škola, kako to ide? Koje su vještine potrebne? Što se treba znati, jedan klaun? Jedan klaun, znači, prvo i najosnovnije, ne treba biti šaren i imat nos i reći ja sam klaun. Treba posjedovati vještine. Dobrodošle su glazbene, pjevačke, žonglerske, mađioničarske, ali ja mislim osobno najbitnije je ono iznutra, da čovjek posjeduje neku pozitivnu vibraciju, energiju i da to uspije prenijeti. Da to djeca osjete, je li tako? Da to djeca osjete u sobama. A djeca to osjete? Recimo, kakav je prijem? Prijem. Ono, djeca kako reagiraju? Mislite na recepciji kad dođe? Da, dakle, na prijemnu. Ne, prijem je super. Uglavnom je pozitivno, nekad zna biti teško, nekad... Postoji i onaj dio djece koji se boje klaunova u početku. Kako to rješavate? Kako je njihov strah prevladati? Pa jedna najosnovnija metoda je da se spustimo iznad razine i kreveta i stola, znači postanemo žabe, recimo, i onda dijete vidi da smo dolje iznad njega, ako je krevet na nekoj određenoj visini, onda on nekako dobije tu sigurnost. Ili samo makneš pogled iz... Boji se kad ga s očima, on ima osjećaj kao da ga napadaš i onda se to uvijek riješi instinktivno, makneš pogled, spustiš se dolje, počneš nešto raditi sa partnerom i tako odvučeš mu pažnju da on ostane zbunjen i kasnije skuži, aha, oni nisu došli tu nešto na mene, nego nešto sa mnom. Postoji li škola za klaunove doktore? Da, ima internacionalna škola humora u Beču koju mi pohađamo, to ide tokom cijele godine. I onda se ide, to su trodnevne, četverodnevne tečajevi škole po 8 sati, to se baš onda tamo educiramo, skupljamo vještine, potvrđujemo, unapređujemo se i tako nešto u tom stilu, oblikujemo se za rad u bolnici. Uz to i neka pravila koja moramo imati da se ponašamo kao dotični doktori tamo, mada mi nismo doktori, ali da imamo neke vještine kako se ponašati po pravilu. Hvala vam. A
Samo da još pitam, vi ste članovi te međunarodne organizacije Crvenih noseva. Koliko vam to znači? Pa to znači puno, zato što u stvari organizacija se zove Red Noses Clown Doctors International, oni rade već 20 godina u skoro cijeloj Europi. Tako da kad vidite njihova iskustva i što sve oni rade, dobro je jer mi na taj način možemo izgraditi svoju organizaciju ovdje. Oni nam jako pomažu, u stvari bez njihove pomoći konkretno ne bismo mogli tako puno posjeta ostvariti u samo 2 godine djelovanja i imaju cijeli dio sustava edukacije, standarde koji se morate pridržavati kao udruga, što je jako važno. A osim toga, baš smo sad nedavno bili u Mađarskoj na klaunovskom kampu gdje je bilo 150 klaunova iz Slovačke, Češke, Mađarske, Austrije, Njemačke, Slovenije, čak iz Novog Zelanda, bili smo mi. I to je u stvari jako lijep osjećaj doživjeti druge, malo se uspoređivati s njima. Nama klaunovi dolaze u Hrvatsku iz drugih zemalja, imamo proces razmjene i kad vidite u stvari da oni svi pričaju istim jezikom, bez obzira što su iz drugih zemalja, taj klaunovski svijet je specifičan i na neki način mislim da bez takvog jednog uvida u širu neku sliku bilo bi nam puno teže. Jako lijepo gledati iskustvo što drugi klaunovi rade u drugim zemljama. Baš nedavno smo vidjeli program gdje idu čak u domove djeci koja su već u zadnjoj fazi svoje bolesti. Znači oni imaju poseban program, zove se Imamo papuče i znači dolaze djeci u obitelji u tim najtežim situacijama životnim. Tako da takva iskustva vas motiviraju zaista da i mi tako nešto počnemo raditi u Hrvatskoj i stvari širimo se što više. Lijep program, dobar odaziv, dobar zapravo, onaj što bi se reklo, feedback sa dječje strane, s roditeljske strane, ali treba pomoći. Kako možemo pomoći? Kako, evo, naši gledatelji mogu pomoći? Pa da, ja bih zaista pozvala sve gledatelje vaše, pozdravila ujedno i pozvala sve građane da nas podrže. Jer drugačije je kad vi dobijete donaciju od građana. Zato što to nije samo pitanje iznosa koji su manje recimo nego što možda možemo dobiti od tvrtki ili drugih javnih izvora, ali ta donacija je nekako obvezujuća prema nama. Vi kad dobijete 10, 20, 50 kuna od građana, on vam daje svoje povjerenje. Mi ćemo sad imati jedan program gdje ćemo stvari prikupljati donacije od građana, to je putem jednog javne akcije i ja bih pozvala sve koji mogu da nas podrže na bilo koji način i dobrom riječi i osmijehom, ali evo i financijskim sredstvima, da možemo zaista dolaziti svaki dan u bolnicu, da bi djeca mogla reći kao što je rekla. To bi bilo lijepo, da možete svaki dan. Tako je. A lijepo je ovako, hvala vam. Hvala vam. Doktore Fiš, hvala i vama.